Ova je tkanina od davnina poznata kao ona koju su nosili plemići i bogati trgovci. Baršun je prvi puta proizveden u indijskoj pokrajini Kašmir u 14. stoljeću. Europsko središte proizvodnje je bilo na sjeveru Italije, te u belgijskom gradu Brižu. Koliko je tkanina bila prirasla plemičkom srcu, govori legenda da je engleski kralj Richard II. Tražio da ga se pokopa u baršunu. Mješavina stilova i unošenje bogatih materijala u uređenje doma ponovno su u interijere unijeli baršun. Međutim, nije riječ samo o dekorima, već o tkanini koja uvelike dominira prostorom. Tako je baršun novi hit materijal u koji se tapiciraju trosjedi, ali i veće sjedeće garniture. Oblici nisu ograničeni, tako da garniture mogu biti vrlo raskošne. S druge strane, baršun trpi i uzorak zbog kojeg će garnitura, neovisno o obliku, djelovati vrlo luksuzno. Baršun je čupava tkanina, meka i ugodna na dodir. Može se izraditi od više materijala. Najbolji je dobiven od svila, a danas postoji i sintetički baršun koji se izrađuje od umjetnih vlakana ili kombinacije prirodnih i umjetnih materijala. Iako samo korištenje baršuna unosi luksuz u svaki interijer, postoji način kako se on može koristiti da prostor djeluje luksuzno, ali istovremeno ne i previše kičasto. Moderna izvedba baršunaste sjedeće garniture s ugrađenim klub stolićem djeluje dovoljno moderno, a interijer opet odiše dozom elegancije i luksuza. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.